Kako je Ministarstvo poljoprivrede reklo, do prošlog tjedna u Hrvatskoj ubijeno više od 12.200 svinja. Strašno je to, a još strašnije je sukob interesa budući da je vlasnik tvrtke Agroproteinke Grlić Radman i njegov brat i njegova sestra. Pitao sam na Odboru za poljoprivredu prije nekih dobrih 2 mjeseca ministricu je li to istina i potvrdili su mi ona i njezini činovnici birokrati da to je istina. Isto tako je strašno da su Lukač ubili više od 300.000 kokica, a onda paralelno s time uvoze se šleperi ukrajinskih jaja milijardera koji koristi rat u Ukrajini da bi još više gomilao svoje bogatstvo, a tvrtku ima na Cipru, stanove po prijestolnicama Europe. To je Plenkovićeva Hrvatske, mene osobno to jako zabrinjava. Još jedino valjda preostaje da ukinu poticaje u poljoprivredi, u stočarstvu konkretno, i ključ u bravu mogu staviti farmeri i ljudi koji imaju i krave i koji imaju ovce, koji imaju koze, a i onako su već u velikim problemima. Dakle, evo, stvarno očekujem da će se narod probuditi i da ćemo sačuvati našu poljoprivredu, naše farmere, a da ćemo uvozne lobije spriječiti da upravljaju našom Hrvatskom iz sjena.